Povodom Svjetskog dana učitelja, grad Lepoglava donirao je prijenosna računala Višnjičkoj osnovnoj školi. Škola ima još jedan razlog za veselje. Stigla su bespovratna sredstva iz Ministarstva poduzetništva i obrta, odobrena u sklopu poduzetničkog impulsa. Uz čestitke djelatnicima osnovne škole Izidora Poljaka u Višnjici povodom Svjetskog dana učitelja, lepoglavski gradonačelnik Marijan Škvarić ravnateljici škole Slavici Cingesar uručio je 2 prijenosna računala. Biti učitelj, biti profesor istovremeno i najteži posao u životu, ali istovremeno i najljepši. Evo, to je ono što zaista mogu prije svega iskazati svoje zadovoljstvo, a i potporu njihovom radu. No, uručenje ovog vrijednog poklona imalo je još jedan povod. Na natječaju Ministarstva poduzetništva i obrta Poduzetnički impuls u kategoriji obrazovanje za poduzetništvo škola je dobila 13.000 bespovratnih kuna za uređenje školskog voćnjaka. Škola je naime vlasnik ukupno 19.000 četvornih metara zemljišta na kojem će uskoro biti posađene jabuke. S obzirom da škola uvidom u zemljišne knjige ima zemljište na kojem je nekada davno prije 20 godina bio voćnjak koji je sad to vrijeme bio na neki način zanemaren. Htjeli smo za potrebe škole, učeničke zadruge, dakle i školske kuhinje, učenika u školi koji se hrane, zasaditi voćnjak. Za uređenje voćnjaka pobrinut će se članovi novoosnovane voćarske sekcije školske zadruge Višnja. Uključio sam se zato jer da poslije objeda imamo koju jabuku ovoga ekološku, da imamo, koju znamo da smo mi uzgojili, da nije negdje iz druge države, da nije iz nekih otrova pomiješana. David i njegovi školski kolege svjesni su da će posla biti puno. Moramo usaditi, zalijevati ćemo morati, nešto će nam i vrijeme pomoći kod zalijevanja, morat ćemo obrezivati, sve što se radi oko uzgajanja jabuka. Školska zadruga Višnja osnovana je 1957. godine, a od 2000. godine aktivno radi u 6 sekcija. U radu sudjeluje 100-tinjak učenika, gotovo polovica ukupnog broja učenika škole. Potičemo i njegujemo kulturu i baštinu Višnjičkog i Cvetlinskog kraja, potičemo inovativnost, svi materijali koje koristimo dobiveni su iz prirode, njegujemo znači ekološki odgoj. Dio voćnjaka očišćen je u sklopu javnih radova grada Lepoglave, a u pomoć je uskočilo i tamošnje lovačko društvo. Ovim projektom obuhvaćeno je poduzetništvo, edukacija i zaštita okoliša, a za pripremu novih programa zasigurno će poslužiti i dobivena računala.